Osim današnje ophodnje, mi u vrlo bliskoj budućnosti imali smo još niz događaja koji prate psihofizički razvoj hrvatskih vojnikinja i vojnika. Evo i nedavno u Slunju imali smo Grenčina koji je bio pobjednik u natjecanju u kojem je sudjelovao i Ministarstvo unutarnjih poslova i vojske koje su naši partnerskih zemalja saveznica, gdje je na jednom iznimno teškom terenu savladan uistinu niz prepreka s određenom opremom, a to je prije svega rezultat svih ovih aktivnosti koje mi inače radimo unutar Hrvatske vojske, pa tako i ova ophodnja. Također ovdje ne mogu ne spomenuti naše ugovorne pričuvnike koji su ostvarili vrhunske rezultate u sportovima poput džuda, karatea, isto tako ugovornih pričuvnika imamo koji će sudjelovati uskoro i na olimpijadi. Sve s ciljem zajedničkog podizanja duha, natjecateljskog duha jednog između hrvatskih vojnikinja i vojnika koji dovode tome da imamo još bolje rezultate, ali isto tako smo sa svojom tjelesnom spremom priznati među našim partnerima i saveznicima u svim mirovnim misijama, operacijama, a isto tako naša spremnost se iskazuje kroz potporu civilnim institucijama, što smo vidjeli i u nesretnim događajima koje su pratile Republiku Hrvatsku u posljednjih godina, kao što su potresi, kao što je COVID, gdje vidimo da Hrvatska vojska, zahvaljujući svojoj spremnosti, uvijek na vrijeme odreagira na problem, na zadaću. I vjerujem da ovakvih ophodnja, iako nisu toliko promovirane u javnosti, ima puno više, za razliku od recimo bojevi gađanja koje su atraktivnija, koje se uvijek događaju u okviru zadanih vježbi na Slunju, u Gašincima i ostalim vojnim poligonima, kao takva budu popraćena. Hrvatska vojska je spremna pružiti odgovor na brojne izazove, što smo dokazali, pokazali sve ovo vrijeme, i siguran sam da i dalje ostaje domovini vjerni.